dobro jutro i dobrodošli u još jedan video. Ja sam jutros malo poranio, nisam čak stigao ni kafu da popijem iz razloga što moram danas da završim fasadu u stubištu. Ako se sjećate u prošlom videu što se tiče ovog renoviranja u Potkrulju, ja sam završio premanje ovog stana sa moje lijeve strane i on je odmah izdan drugog dana. Međutim, ja sam ostao dužan da završim ovaj dio stubišta, to nisam stigao da uradim na vrijeme. I s obzirom da su mi podstanari odmah otputovali na jedno kraće putovanje od neka 3 dana, ja bih trebao da završim ovo stubište, tako da kada se oni vrate da bude sve čisto i uredno. Jučer sam sve zidove premazao emulzijom, zaštitio sam štokove i stavio sam najlon dole na pod, tako da ću sad da zamultim fasadu dvije kante i krenut ću od plafona, zatim ću prijeći na ostatak zidova i kada završim taj dio, onda ću zatvoriti ove otvore koji su ostali od grijanja i ovdje gdje su satovi za vodu i naravno treba da postavim rasvjetu u ovom dijelu stubišta i jednu panik lampu također. Tako da ja sad idem da se presvučem i da zamultim fasadu.
kompletna fasada je završena. Evo čak to sad izgleda otprilike. Ne mogu baš najjasnije da snimim sve. Ovaj dio nisam radio fasadu iz razloga što to je izgletovano i treba malo da prebrusim i samo ću okrečiti ova dva otvora zato što tu kasnije dolaze dva plakara ugradbena. Ovo je ostatak i sada kada se ovo sve dobro osuši treba da okrečim i onda ću postaviti ova vrata ovdje za vodomjere i ova vrata ovdje za grijanje. Tu imam već spremno i naravno treba da postavim lampe i time bi završio kompletan hodnik. Sad jedan mali savjet što se tiče fasade kada radite sami ovako kao što sam ja upravo radio. Problem kod fasade je što imate jako malo vremena da zaribate samu fasadu nakon što navučete na zidove iz razloga što se jako brzo suši. Da bi to spriječili sušenje, to je da produžite malo vrijeme rada, potrebno je da zatvorite sva vrata i prozore ako imate u toj prostoriji i samim tim stvorit ćete veću količinu vlage u prostoriji i dobit ćete puno više vremena da stignete zaribati samu fasadu. Ja ću sada da počistim ovaj nered, sklonim najlon, odlijepim traku i prebrišem podove, a onda sutra nastavljam. Dan 2, nastavak radova u stubištu. I za danas imam krečenje. Jučer sam sklonio najlon i sve prebrisao. Danas sam stavio novi najlon i spremio za krečenje. Snimit ću par kadrova što se tiče samog krečenja. Neću baš sve detaljno ni snimati, a onda ću za kraj da snimim postavljanje lampi i ovih ovdje vrata za grijanje i za vodu. Idemo.
Krečenje je završeno. Mogli ste primijetiti tokom snimanja koliko je video postajao sve svjetliji kako sam navlačio fasadu i sada sa krečenjem, koliko ta bijela boja u stvari otvori neki prostor. Ja ću sada ponovo da sve ovo počistim, pokupim najlon, odlijepim krep traku i onda ću prijeći na postavljanje rasvjete ovih vrata dole za vodu i grijanje. Također treba da postavim zvono za ovaj stan koji je završen i ovdje ću također da postavim zvonce, ali ono će biti više zbog izgleda i neće imati funkciju jer još uvijek nisam dovukao tu kabel. Sređivanje stubišta je završeno i to izgleda sada ovako. Na sve zidove je navučena Markova fasada, 1,5 granulacije. Zatim sam sve lijepo okrečio. Postavljeno je
zvono za ovaj stan koji je završen. I također postavio sam ovdje zvonce, ali ono sad trenutno ne radi jer ovaj stan je još uvijek u izgradnji. Ovdje sam postavio vrata za grijanje, taj dio sam morao raditi po narudžbi, dok sam ova vrata za vodomjere kupio gotova, to jest standardna je mjera, to nisam morao naručivati posebno, tako da su ona nešto malo jeftinija, dok su ova malo skuplja jer sam ih morao naručiti po mjeri. Zatim postavljene su dvije lampe senzorske, jedna tu na ulazu i druga ovdje. I također postavljena je jedna panik lampa u slučaju nestanka struje. Ona će obezbijediti potrebno svjetlo i naravno postavio sam ovu naljepnicu koja pokazuje smjer kretanja u slučaju da dođe do neke evakuacije. Sad što se tiče same cijene za sređivanje ovog stubišta u potkrovlju, sinoć sam nešto računao ugrubo, malo je teško to izračunati iz razloga što sam ovo krenuo da radim prije nekih godinu dana i bilo je tu svega rigipsa, izolacije, vijaka, bandaž trake, profila, onda ne znam, mermer sam radio naknadno, dio koji nije bio urađen, vrata koja sam naručivao po mjeri i ova druga naravno, zatim ova rasvjeta, kablovi, panik lampa, sve to, ajmo reći, ugrubo me izašlo nešto oko 1200 do 1500 maraka, jer kažem, jako je teško to sad sve iskalkulisati nakon godinu dana. Naravno tu je i fasada i krečenje i to je otprilike bio samo materijal bez mojih ruke nisam plaćao, kao što znate, sve sam radio sam od početka. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Još jednom ću vas zamoliti da zapratite kanal, lajkujete ovaj video i da ga podijelite sa prijateljima. A mi se vidimo u nastavku adaptacije preostalog dijela potkrovlja. Ćao!